I poslije došli i da danas puno pričamo o ovoj koroni, što ono ljudi, dok ti se kao da umireš od toga. Mislim umireš, ja nisam ni vidio ni jedan čovjek koji je umro, ja to znam ljude. Umiti ljudi, ovaj četvrti val je sad došao valda, nema pojma koji više val, to nije više jedan upasti koji čakve. Ali, jedan mi je nastavio ljudi, zašto se cijepit, ono kao ova cijepi se, joj, umit ćete korona. Ljudi, vi se cijepite i onda imate kao manje simptome, ali opet se zaraziš. Ali ti, kao cijepina osoba, možeš prenijeti korona nekom ko nije cijepljen, a smiješ prijeći u granice, znači, tebi cijepine nema ništa svrhe. Razumiješ? Ja, na primjer, ljudi, ja se nisam cijepio. Uopće. I nisam dobio koronu uopće, ono, mislim, to ja ću na odgovoru. U biti, ljudi nešto ću dobiti koronu, koji su preboljeli koronu, ponovo moraju dobiti. Tada je to glupo cijepinje, stvarno glupost i izmišljotina koja čačka jer možeš prenijeti koronu na druge. Ja na primjer ljudi kad bi se cijepio dobio bi umrtvljene organizme korone, znači dva put. I prema tome ja kao ne bih trebao dobiti koronu. U biti, stvar je u tome što ja nisam cijepljen, ja bih trebao dobiti koronu kao što tražem, ali ne, nisam je dobio ljudi. Da bi ja uzao umrtvljene stanice, te bi onda dobio koronu, zašto? Zato što je moj organizam ljudi jači od tog glupa cijepila. Ali cijepilo je jače od organizma. Tad da ono, ne znam o čemu ni pričaju uopće. U biti, to cijepljenje je stvarna ludost, prava ludost. I to je meni glupo, ljudi odbijaju to, a ne se cijepe jer je to kao bitno ime, a ono. Ljudi dobro je cijepi se, a ni on sam nije cijepen. Pa stvarno ljudi, što je mislim, da li se treba cijepiti ili ne? Mislim da je to besmisleno, ali... to je sve, napišite mi u komentar šta mi mislite, mislim da ćemo vidjeti dalje pozdrav. I, bože.